Ivana Brlić-Mažuranić, Regoč. Bajku je prepričala Nives Opačić. U izdanju nakladničke kuće Stanek. Jedne ljetne noći čuvali konjari konje na livadi i zaspali. Iz oblaka doletjele vile da se poigraju s konjima, svaka uhvatila konjića i tjera ga po rosnoj travi, a tako i mala vila Kosjenka. Uživala ona u jahanju, pa tjerala svojega konja sve dalje, a on jurio kao vihor u daleki svijet. Juri tako vranac Kosjenkom preko polja, rijeka, brda i dolina, 7 dana i 7 noći, dok ne stigoše do srca ravnice i ruševina grada Legena, u kojem je vladala silna zima. Hoda Kosjenka po Legengradu i susretne diva Regoča. Zadaća mu je bila već 1000 godina da broji kamenje toga grada. Kosjenka se čudila njegovu poslu, pa ga nagovorila da zajedno pođu u svijet pun divota. Ponio bi on Kosjenku, ali kako? Dosjeti se Kosjenka da ima vrećicu punu bisera koji joj mogu pomoći u nevolji. Izvadi biser i odbaci ga, a ono se pred njom stvori košić. Skoči ona u košić, a Regočka objesi sebi na uho kao naušnicu. Prohtjelo se Kosjenki putovati po zemlji i pod zemljom, pa nagovori Regoča da probije zemlju, a pod zemljom mrak kao u rogu. Kosjenka se uplašila, pa još jednim biserom dozva im svjetiljku. Ugledaše silna blaga, gospodske dvore, zlatne pladnjeve i čaše, pa i carsku krunu. Pomamila se Kosjenka, pa umjesto da pođu dalje svojim putem, zamoli ona Regoča da stanu, a svoju vrećicu bisera, da je ne iskubi, stavi uz jedan stup. Igra se Kosjenka žutim dukatima, no u to se zanjiše cijelo podzemlje. Rastavi je od Regoča, on se ne dosjeti kako bi je izbavio, pa pođe natrag u svoj Legen. Putem mu je ipak nešto nedostajalo, dok nije uočio da mu je košić na uhu prazan, da nema Kosjenke. Vraćao se po nju istim putem i našao je polumrtvu. Kosjenka mu se razveselila jer je znala da joj Regoč nosi spas. Regoč je opet glavom probijao zemlju da izađu iz podzemlja. Dođuše tako na među dvaju sela, kamo su dolazili samo mladi čobani i čobanice sa svojim ovcama. Ti se mladi i njihove ovce igrali zajedno, ne mareći za seoske svađe. Kad ugledaše Regoča, silno se uplašiše, no Kosjenka im se odmah pridruži u igri i razdijeli im svoje čudotvorne bisere kao da su igračke. No dok su se oni bezbrižno igrali, najpametniji dječak Liljo reče Regoču: večeras će se dogoditi veliko zlo. Zavidni ljudi iz jednoga sela probit će nasip vode zlovode i potopiti neprijateljsko selo. No neumni ljudi ne znaju da vodi ne mogu zapovijedati. Ona ide kako hoće. Pomozi, brate, ako i kako možeš. Malo zatim, sva je ravnica bila potopljena. Regoč na svoju desnu ruku podiže Lilja i Kosjenku, a na lijevu svu ostalu čobančad i stavi ih na brdašce skupa s ovcama. Svi su se stisnuli i povezali Kosjenkinom koprenom da ih voda ne odnese i čekali što će biti. Bez svojih bisera sada je i Kosjenka bila sirota, no sjetila se što da Regoč učini, pa mu reče: ako ti ne možeš popiti ovoliku vodu, zemlja to može. Probi rupu u zemlji i propusti joj ovo more. Bili su spašeni, no od njihovih sela i polja ostala je pustoš. Ko će ih naučiti kako se što radi u polju? Stari
djed i baka koji su jedini bili pametni pa su se pred poplavom sklonili na tavan. Od sad su dva sela postala jedno, s jednom crkvom i jednim grobljem, da među njima više nikada ne bude zlobe i nevolje. Na sve sela podigoše seljani mramornu kulu, a da vrh nje vrt s narančama. Po njemu se šetala kosjenka i gledala s kule ravnicu kao s oblaka. Navečer bi dolazili pjevati i plesati čobani i čobanice predvođeni Liljom. Regoč se još neko vrijeme borio s vodom zlovodom, dok ju nije potisnuo do dna pakla, da više nikada ne posluži ljudskoj zlobi. Potom se vratio u svoj Legendgrad, gdje i dan danas sjedi i broji kamenje kao u početku.